vam ovo prvi put da ste pomoćnik u nastavi, što vam znači ovaj posao? Dobar dan svima, ja sam Sanja Köln, ovo mi je treća godina kao pomoćnica u nastavi i jako sam zadovoljna sa ovom poslom. To je posao koji usrećuje i mene i kolektiv i nadam se dijete s kojim radim. Nije lak posao, dugotrajno ovoga, mislim da je najvažnije da se upoznamo, učenik ili učenica, ovisi koji pomoćnik s kim radi. U ovom slučaju to je učenik i najteži proces je upoznavanja i povjerenja, stvaranja odnosa povjerenja, a jedan put kad se taj odnos stvori, onda je to stvarno nešto predivno i u kolektivu isto se vide ovoga poboljšanja i evo, stvarno sam zadovoljna. Zato je vjerojatno i važno da dijete ima jednoga pomoćnika tijekom cijelog školovanja, baš zbog tog povjerenja. Da. To je nešto, ja evo, recimo nemam baš toliko iskustva, mi je tek treća godina, ali s prvim učenikom sam bila 2 godine i vidjeli su koliko znači taj nastavak rada s jednim djetetom. Bilo je to nekoliko mjeseci prije nego što smo mi uopće uspostavili nekakav kontakt i prijateljstva i povjerenja dok se dijete opustilo, dok me je dijete upoznalo i poslije toga je stvarno bilo super i vidjeli su se veliki ovoga pomaci i u razredu i u odnosu učenika s ostalim vršnjacima u razredu, pa tako i u nastavu. Vi ste u drugom razredu? U drugom razredu. Još možda nešto? Pa ništa, ja sam samo htjela dodati zapravo da bih voljela da se položaj pomoćnika u nastavi poboljša, da njihovi uvjeti se poboljšaju. Nema mikrofona, ovo je zelo važno. Pa dobro, važno, tu nema baš grad puno s tim, nego više dobro, ali je dobro čuti.